i dobrodošli u moj novi video. Nakon zadnjeg videa na mom YouTube kanalu o planinarenju, došlo je vrijeme za novi video, novu avanturu i to o kampovanju. Ideja je da narednih par dana obilazim prirodne ljepote Bosne i Hercegovine, te je da kampujem. Kao što vjerovatno većina vas već zna, ja posjedujem web stranicu pajerolent.com na kojoj možete pronaći shop sa off-road trekovima. Za sada su to samo off-road trekovi, ali ja ću to kasnije da proširim na ostale stvari. Prije nego što bilo šta kažem o novoj avanturi, želim se svima vama zahvaliti koji ste kupili moje trekove jer time podržavate moj rad. I ideja ove avanture je znači da u narednih par dana vozim takozvani overlanding kroz Bosnu i Hercegovinu, odnosno da vozim svoj zadnji trek koji sam objavio na stranicu. Trek se zove Bosnija 600. Znači trek sadrži 600 km kroz Bosnu i Hercegovinu uz mjesta za kampovanje, jezera i planine. Više detalja o samom treku možete naći na web stranici. Početna tačka odakle ja polazim danas je ovo predivno jezero gdje možete da kampujete, možete da se kupate, imate također plažu u blizini sa kafićem gdje se možete rasladiti u ljetnim vrućim danima. Prije nego što krenem, ja ću napraviti par kadrova dronom, a vi uživajte u kadrovima. Napuštamo ovo jezero i sada idemo dalje. Sada su na redu planine. A prva na redu je jedna prelijepa planina koja je kao jedan veliki zeleni tepih. Iz razloga što je ta planina pokrivena jednim velikim zelenim travnjakom. To je ta zelena površina koju sam vam malo prije spominjao. Doslovno ovdje gdje god da se parkirate i poželite kampovati, sigurno će vam biti lijepo.
površinama. Sada sam u šumi i kroz ovu šumu se lagano probijam do još jednog jezera. Nakon šume bližimo se magistralnom putu koji će nas dalje odvesti do jezera. A onda opet off-road putem idemo dalje. Kao što možete vidjeti, ja sam stigao na još jedno također prelijepo jezero. Ovo jezero je za razliku od prijašnjeg okruženo ovom predivnom šumom i ovdje možete da kampujete, da se kupate i da jednostavno uživate. Kako bih vam detaljnije približio ovo jezero, ja ću ga također snimiti dronom i te kadrove ću ubaciti u video. Nadam se da ste uživali u kadrovima koje sam snimio dronom. Sada je red da idemo na sljedeće jezero, a do sljedećeg jezera idemo off-road putem. Također šta hoću da spomenem je da ovaj off-road put koji vodi do idućeg jezera je možda jedan od među najljepšim putovima kojima sam se vozio. Iz razloga što je put jako dobar i šuma je baš dobra. Zato jer je šuma konstantno puna borova i prelijepo se ovdje voziti. I ima bezbroj lokacija gdje možete stati da kampujete. Dole u daljini se vidi jezero gdje ja sada idem i to je mjesto gdje ću ja večeras spavati. Evo ga ljudi, ja sam parkirao, našao sam mjesto gdje ću spavati večeras.
A pogledajte kakav pogled ću ja imati ostatak dana. Dole ispod imaju također 2 kampera, a ja sam odabrao svoje mjesto ovdje. Također, ovo mjesto gdje sam ja parkirao je uključeno u trek. Obzirom da sam ja jako gladan, ja se sada idem baciti u pripremu večere. Nakon što sam napustio jezero, zaputio sam se prema susjednoj planini gdje ću parkirati auto na jedno mjesto i tu ću da pravim sebi doručak. No prije što dođemo do tog mjesta treba da se probijemo do te planine ovim off-road putem. Ja sam upravo stigao na odredište koje sam već ranije spominjao. Ovo je jedno također mjesto za kampovanje, okruženo ovo nevjerovatnom šumom i ovo je u suštini jedna mala oaza mira, zato jer se mogu samo ptice čuti. Ja ću sada ovdje da pravim doručak, da doručkujem i ja nastavljam dalje svoje putovanje. Ja mislim
da sam ja dobar današnji Masterchef. Napuštamo ovu šumu, ja ću vam otkriti gdje mi to idemo. Sada idemo na jedno mjesto koje je preko 2000 metara nadmorske visine. I to je mjesto gdje ćemo skroz izaći sa autom i onda ćemo tu uživati u pogledima na druge planine Bosne i Hercegovine. A na putu prema našoj idućoj destinaciji nalazi se ovo prelijepo jezero gdje naravno možete da kampujete i da uživate u ovim pogledima. Na putu prema mom odredištu sreo sam ova dva Poljaka. Oni idu isto gdje idem i ja, ali su imali neki manji kvar na autu, uspjeli su to riješiti. Sada idemo na vrh. Korak po korak i dođo smo na naše naredno odredište. Vrh preko 2000 metara nadmorske visine. Ova vožnja do ovoga vrha je bila fantastična. Baš nezaboravno iskustvo. Ovdje na vrhu također ima ovaj objekat, pa ću njega da snimim kratko.
Ja ću se sada spustiti istim putem nazad i onda idem na susjednu planinu, ovu ovdje, i onda sa nje ću da idem na ovu planinu koja se vidi u daljini i tu ću da spavam večeras. Prije nego što napustim ovo mjesto, napravit ću još par kadrova sa dronom jer su pogledi okolo fantastični i nakon toga krećem niza stranu. Ja sam vam malo prije kad sam bio na vrhu pokazao na koje ću planine idem. One dvije što sam vam pokazao, to su moje naredne planine. Pa ja se sada vozim ovom prvom, odnosno najbližom planinom i polako se spuštam u civilizaciju. Zatim, nakon što se spustim u civilizaciju, svratiti ću na pumpu, natočiti goriva i onda se opet penjem na preko 1800 metara nadmorske visine, gdje ću večeras da kampujem, odnosno da spavam. I tu očekujem neki spektakularan zalazak sunca. Dok se polako spuštam, u daljini se vidi vrh gdje ću se ubrzo peti i gdje ću večeras spavati. Ja se polako opet penjem prema mom zadnjem današnjem odredištu. Imam još voziti neki sat do sat i po. Imam i tu off-road puta, tako da to će biti taman. Doći ću pred zalazak sunca. Iza ovih vjetrenjača se polako otkriva i mjesto gdje ću ja današnji dan da završim. To je taj vrh. Opet sam na makadamskom putu i šta mogu spomenuti za ovaj put je da kada sam kupio Pajera, prvi offroad put koji sam odvozio je bio upravo ovaj.
Ja sam upravo stigao na mjesto gdje sam planirao spavati, odnosno kampovati, ali ovdje mi je sunce već zašlo. Tako da ću ja samo ovamo iza ćoška pomjeriti nekih 50 metara kako bih mogao uživati u zalasku sunca. Ali ovo mjesto ovdje je za kampovanje meni predobro, zato jer pruža poglede na ostale vrhove ove moćne planine. I naravno na ovu dolinu ispod. Ja sam se evo pomjerio ovamo gdje ću moći gledati zalazak sunca, tako da sam ovdje parkirao na samu ivicu i pogledajte kakav će ja pogled imati ostatak dana. I naravno tamo u daljini će biti vjerovatno kasnije jedan prelijepi zalazak sunca. Ja sam malo gladan i ići ću odmah u pripremu večere, a onda slijedi uživanje u zalasku sunca i ostatku večeri. Dragi gledalci, ovo je bio prvi dio rute Bosnija 600, čije detalje možete pronaći na linku ispod. Meni preostaje da uživam u ovom predivnom zalasku sunca, a mi se vidimo u narednoj epizodi. Ja večeras imam i jednoga gladnog gosta, jednoga Zeku. Zeko je došao kao da mene nema i evo ga jede ovdje travu. Već 5 minuta. Zeko pravo uživa. Ništa moj Zeko, ti večeraj, a ja odo spavati.